Klub Stočići i komode su komadi namještaja kojima brzo i efektno možete promijeniti izgled svog enterijera. Osim svoje funkcionalnosti, imaju i značajnu estetsku notu. Dnevni boravak je prostor u kojem provodimo najveći dio slobodnog vremena, pa ga je važno urediti na način da se u njemu osjećamo i ugodno i opušteno. Najnoviji trendovi u dizajnu namještaja nam upravo to i omogućavaju. Minimalistički dizajn je baza koja se obogaćuje kombinacijom boja i materijala, a upotreba metala i materijala metaliziranog sjaja je hit. U svojoj čistoći i jednostavnosti ukupan izražaj u prostoru postaje sve više skulpturalan. Elementi koji definišu kompletan ugođaj enterijerskog uređenja dnevnog boravka su komode, police, sjedeće garniture, tepisi, rasvjetna tijela i za mnoge najvažniji klub Stočići. Stočići za dnevni boravak ili klub Stočići centralno su mjesto u jednoj od najvažnijih prostorija u domu. Izborom klub stola odredit ćete i osnovni pečat izgleda svog dnevnog boravka. Među mnogobrojnim klub stolovima raznih oblika, boja, materijala i dimenzija izabrali smo najbolje primjere koji se kod nas nude na tržištu i to u radnji za uređenje enterijera La Mia Casa u tržnom centru Delta City u Podgorici. Krase ih jednostavne forme bez suvišnih detalja, a dolaze kao drveni ili metalni u kombinaciji sa staklom dizajnirani tako da mogu da se uklope u svaki enterijer. Klub Stočići postaju vrlo izražajan komad namještaja ako se svojim oblikom i kombinacijom materijala i boje usklade sa jednobojnom sjedećom garniturom, čistih linija ili foteljom koja stilski ne mora pratiti sjedeću garnituru. Kada birate klub Stočić, vodite računa da ga uskladite i sa policama i drugim namještajem kako biste dobili skladnu cjelinu. Ipak, najvažnije je da klub sto bude funkcionalan i u skladu sa vašim potrebama i načinom života. Tako, na primjer, stočić za dnevnu sobu u jednom porodičnom domu treba da ima zaobljene ivice, da je izrađeno od otpornog materijala i da se lako održava. Dimenziju klub stočića diktira veličina dnevne sobe. U veoma prostranim prostorima uglavnom se postavljaju oni dimenzija preko jednog metra. Ipak, najčešći su stočići dužine od 60 do 100 cm i njihova visina je različita. Neki stočići od 15 cm bili su vrlo popularni prethodnih godina. Ipak danas se u modu vraćaju mnogo praktičniji klub stočići čija visina se kreće od 30 do 45 cm. Veliki i masivni regali i vitrine koji već godinama nijesu u modi polako se vraćaju u enterijere ali u čistim linijama. Obzirom na zahtjeve savremenog stanovanja, idealno će ispuniti svoju funkciju u prostoru i omogućiti čuvanje velikog broja stvari u sebi. Trendovi kao i nekad također nude rješenja vitrina koje se zatvaraju u staklenim vratima, pa je transparentnost složenih elemenata u njima zadržana, a praktičnost u pogledu čišćenja i održavanja potpuno ostvarena. Klub Stočići mogu biti efektivna fokusna tačka bilo kog dnevnog boravka. Kada znate odabrati dobro osmišljen klub Stočić, izgled cijele prostorije u kojoj ga postavite, možete podići na jedan potpuno nov nivo. Vitrine pak, kao veliki comeback element u uređenju enterijera, ponovo nalaze svoje mjesto u prostranim dnevnim boravcima, spasonosno čuvajući vaše stvari od radoznalih pogleda i nestašnih ručica. Stolovi i vitrine izloženi u radnji La Mia Casa su visokog kvaliteta i potpuno jedinstveni, što ih čini pravim izborom za sve one koji traže nešto više od mjesta za čuvanje stvari ili od elementa na koji će spustiti kafu. Modeli i oblici su raznovrsni, dizajnirani za svakodnevni život i za uživanje u svakom trenutku provedenom u domu.